glasali oko ovo vrijeme? Nisam. Satite. Jako, skužila da te mama snima. Jako. Sad ću te ja, sad te bubaka ljuda, sad ću te ja. Ajde, gledi kako skriži. Malo reći sad ću te ja. Reći ima g. Sad ću te ja. Taci. A gdje? Bravo. A bravo. Bravo. A bu. Ajde, bravo. Iđi malo. Bravo. Piško mi. Bravo. Reći. Dići malo piško. Riječi, ljubav. Riječi u toj kamernici, riječi. Ako? Ajde, kuku. Tata zeva.